Dr. Semir Osmanović, danas mi je zadovoljstvo da pozdravim biznismena uspješnog iz Zagreba, Roberta Kračića. Evo ga prvi put u našoj dolini piramida. Semirovih pet pitanja Robertu Kračiću. Prvo pitanje, ko je Robert Kračić? Robert Kračić je jedan uporan čovjek, čovjek koji se teško predaje, strastveno ono što radi i mislim da dobro namjera. I dosta toga prepuštam volji i jednostavno stvari se događaju dobro, tako sam i igrao slučaje uz gledanje svih tih podcasta koje smo gledali i na koje su mi preporučili. Jednostavno sam došao ovdje i smatram to jednim posebnim darom, boljim da sam danas ovdje i da sam sad tu odabran, gdje malo imam taj osjećaj treme i ovoga, ali sam počašćen. Hvala ti. Pina, zahvaljujem. Drugo pitanje, kako se postaje Robert Kračić? Mislim da sam odgovorio u prvom pitanju jednim dijelom, upornošću, tom karakteristikom i voljom. Voljom jednostavno, radom. Da li je to sad došlo do nekog rezultata koji bi ja htio, nije. Mislim da na tom Robertu Kračiću treba dosta raditi. I možda je to ovaj dio koji sam čuo da je duhovnost i taj dio onaj koji bi trebao me još unaprijediti i na neki način. Hajmo onda na treće tipa, na treće pitanje, Robert i duhovnost. Pa zadnjih godina to dolazi vjerojatno s ovim 50-ima. Mislim da se čovjek počne pitati koji je smisao sve te stvari i jednostavno mislim da sad dolazim u neku zreliju fazu. Onaj prvi dio bi rekao, srednje godine su doba kad želiš ostvarivati nekakve poslovne ciljeve, akumuliraš nekakve novac i ovo, ali kao što znamo, na pitanje kad sam razgovarao kada je dosta, samo je jedan odgovor, još malo. Znači, u tom dijelu se ne možeš ni nahraniti, ni na neki način realizirati. Mislim da treba spustiti u jednom momentu, udignuti kočnicu i krenuti putem tih osobnih istraživanja, duhovnosti i toga. I na tome radimo i zbog toga smo i ovdje i jako smo ponosni da je to dio koji sad istražujemo. I logično dolazimo do četvrtog pitanja, Robert, za 5 godina. Sad bih rekao da vidim se sljedećih 5 godina ovdje. Svaku godinu, ja isto. Jer me ovo jako, jako me impresioniralo. Vidim isto puno upornosti, rada, svega toga, jer ovo ne može nastati bez truda i rada. A volio bi jedan lijep, možda malo mirniji život, gdje imam više promišljenja, manje distrakcija svjetskih i da obitelji i sve funkcionira. Ove druge stvari ćemo riješiti. I peto pitanje, svako nekako pitanje logično vuče tvoj prethodni odgovor. Evo te prvi put kod nas u kompleksu Ravne. Bio si jutros u tunelima, evo te sad u parku. S kakvim dojmovima ideš natrag za Zagreb? Srce mi je puno, stvarno sam, jako je lijepo bilo. I emotivno i sve te aspekte sam osjetio i ono što sam rekao, veselim se i vratit ću se ponovo i pratit ćemo sve što radite, kako idete napred i vjerujem da je to, malo prije smo pričali, da je to jedini način da promijenimo svijet, a mi ga želimo mijenjati, ne želimo da ide u ovom smjeru kao zadnjih godina, da se izoliramo, da imamo tu socijalnu distancu, jer unutar obitelji smo se čak podijelili radi tih stvari u nekim momentima i trebamo raditi na tome. A ovaj projekt koji nas može zbližiti, čestitam ti od srca, ponosni smo što smo bili tvoji gosti i sreći ti želimo dalje. Divno, hvala veliko. Hvala ti ljepo.